Hvala vam poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege. Danas želim skrenuti pozornost na sramotu zbog koje bez ikakve rezerve mogu reći da me sram i stid što sam zastupnik u ovom sazivu Sabora koji se niti jednom jedinom riječju nije osvrnuo na obljetnicu smrti oca domovine dr. Ante Starčevića. Jučerašnji dan je od dubokog značaja za sve one koji shvaćaju dubinu i važnost ostavštine, vrijednosti i temelja naše nacije. No očito je da taj značaj i poštovanje prema ocu domovine nemaju, na njihovu sramotu, oni koji hodaju ovim hodnicima, a kojima je pojam domoljublje tek jedan od predizbornih alata za osvajanje vlasti. Ovo je propust koji dovoljno govori za sebe. Vrijeđanje je to ne samo sjećanje na čovjeka koji je zamislio suverenu Hrvatsku, nego i same duše naše nacije i naroda. Sramotno je da su jedini saborski zastupnici koji su se jučer otišli pokloniti na grob oca domovine, udaljenog svega 10 minuta od Sabora, bili Suverenisti i Most. U godini kada se obilježava 200. godišnjica od rođenja Ante Starčevića, šutnja vlasti, odnosno vladajuće većine u ovom Saboru je zaglušujuća i sramotna. Taj je nemar očito odraz vlasti koja se udaljila od načela koje je zagovarao sam Starčević. Načela nacionalnog suvereniteta, individualne slobode i nepokolebljive hrabrosti u suočavanju s nevoljama. Zamijenili su izmišljenim nepostojećim modernim suverenizmom, sve većim pritiskom ekonomske ovisnosti o državi i hrabrošću koja je uvjetovana ukoliko je u službi centara moći, odnosno Bruxellesa i Strasbourga. Starčević nas je učio da ljubav prema domovini nadilazi naše udobnosti. Ipak, evo nas, svjedoci smo vlasti koja je odlučila ignorirati nasljeđe čovjeka koji je temelj hrvatske nacije i državnosti. Sramota je monumentalnih razmjera da u tako povijesnoj godini Vlada ne samo da nije primjereno odala počast Starčevićevoj uspomeni, nego je šutila i o mom prijedlogu zakona da se ustanovi službeni spomendan njemu u čast. Prijedlog koji sam predstavio Hrvatskom saboru prije više od godinu dana imao je za cilj osigurati da se otac domovine ne sjeća samo riječima, već i u kolektivnoj svijesti naše nacije, kroz čin formalnog priznanja u Hrvatskom saboru. Šutnja o ovom pitanju ukazuje na širu bolest, na nepovezanost s korijenima koji bi trebali biti hrana duši naše nacije. Franjo Tuđman, koji je štovao Starčevićeve ideale, zamislio je Hrvatsku ponosnu među narodima, suverenu i vjernu svome kulturnom i povijesnom nasljeđu. Ipak, ovo čemu danas svjedočimo je vodstvo koje je daleko od tih ideala. Vodstvo koje zaboravlja svoje heroje, a pritom zaboravlja i sebe i suštinu onoga što je Hrvatska. Neodavanje počasti Starčeviću, neodavanje priznanja njegovom doprinosu našoj povijesti i našoj sadašnjosti simptomatično je za vlast koja je izgubila put, vlast koja više ne utjelovljuje težnje hrvatskog naroda. To je vlast koja zanemaruje samu bit onoga što znači biti Hrvat, koja zanemaruje bit naroda izgrađenog na žrtvama svojih predaka, na snovima svojih domoljuba i na nepokolebljivoj vjeri u pravo na samoodređenje. Zanemarujući Starčevića, HDZ i vladajuća većina je pokazala nebrigu ne samo za hrvatsku povijest, nego i za načela demokracije, slobode i nacionalnog suvereniteta. Izdaja je to hrvatskog naroda, izdaja vrijednosti do kojih držimo i izdaja vizionara koji se borio za naše pravo na postojanje kao slobodne i neovisne države. Neka ovo bude poziv na akciju za sve koji vjeruju u ideale Ante Starčevića, za sve koji drže do načela suvereniteta, demokracije i nacionalnog ponosa. Ostanimo ujedinjeni u osudi ovog zanemarivanja, u zahtjevu da naša Vlada oda počast našim nacionalnim herojima i osiguravanju da se nasljeđe Ante Starčevića slavi i pamti, ne samo u našim srcima, već i u analima povijesti naše nacije. Došlo je vrijeme da povratimo starčevićanski duh, da podsjetimo vlastodršce na njihovu dužnost prema našoj prošlosti, našoj sadašnjosti i našoj budućnosti. Vrijeme je da zahtijevamo poštivanje naše narodne baštine, da vrijednosti koje njegujemo, vrijednosti za koje se Ante Starčević borio, živio i umro budu čuvane i poštovane od strane onih koji nas vode, a to sigurno nije ova vlast.